40-tak malih i velikih dama danas i sutra borit će se za naslov šahovske prvakinje. 7. po redu turnir Mala dama i 9. turnir dama otvoreni su jutros u Đakovačkom hotelu Blaža. Naslov brani prošlogodišnja prvakinja 16-godišnja Sara Jačimović, jedna od najboljih juniorki iz susjedne Bosne i Hercegovine. Turniri se igraju pod pokroviteljstvom grada Đakova i gradonačelnika Zorana Vinkovića, a potporu organizaciji daju grad Zagreb, Hrvatski šahovski savez te Šahovski savez Osječko-baranjske županije. Organizator kupova je Šahovski klub dama iz Đakova. Uz budno oko sudaca, mlade šahistkinje odigrale su svoje današnje partije. 16 djevojaka na maloj dami bori se za naslov prvakinje, dok se njih 19 bori u malo starijoj kategoriji dami. Odličan je odaziv kao i svake godine. Mi smo već prepoznati. Dolaze nam djevojke iz cijele regije, prvakinja Republike Hrvatske, tu Borka Frančišković iz Rijeke, titulu brani Sara Jačimović iz Bosne i Hercegovine. Znači, igračice iz Bosne, Srbije, Hrvatske su tu, oko 40 igračica, znači zadovoljni smo i odazivom i kvalitetom. Naslov brani i prošlogodišnja prvakinja 16-godišnja Sara Jačimović iz Bosne i Hercegovine, koja je još uvijek pod dojmom svoje prošlogodišnje pobjede na ovom turniru. Pa da, uspjela sam da pobjedim i baš je bilo velika stvar za mene. Nisam očekivala, ali jako sam srećna zbog toga. Nadam se da ću i ove godine uspjeti nešto bar približno. Znači braniš naslov ove godine? Pa da, branim sad, ali ću odbraniti, to ćemo vidjeti kroz ova dva dana. Kako to neće biti lako, potvrdile su nam i ostale sudionice natjecanja, koje su za ove nimalo jednostavne borbe i nadmudrivanja bile spremne od ranog jutra. Ovo mi je druga mala dama. I kakav je osjećaj? Si uzbuđena? Pa, ne baš, isti je. Nije ništa posebno. Mirna si, znači? Da. I što misliš, kako ćeš proći na ovom natjecanju? Pa ne znam, nadam se najboljem. Koliko ti imaš godine? Imam 10. I koliko dugo se baviš? 3 godine. I kakav je osjećaj biti ovdje? Jesi ti malo uzbuđena za razliku od tvoje supanice? Jesam. I što misliš, kako ćeš proći? Pa nadam se dobro. I nastavit ćeš se i dalje baviti? Da. Koliko imaš godina? 9. I koliko dugo se baviš šahom? 2 godine. I kako ti ide? Jesi zadovoljna? Aha. Jesi uzbuđena sad zbog natjecanja? Malo jesam. I što misliš, kako ćeš proći? A, dobro. A voliš igrati šah? Da. I nastavit ćeš se baviti? Da. Koliko imaš godina? Imam 11. I koliko dugo se baviš? Pa oko 4 godine. I kako ti ide? Jesi zadovoljna? Pa jesam. I jesi uzbuđena zbog natjeca? Jesam. I što misliš, kako ćeš proći? Pa, ne znam. Nadaš se najbolje po tome? Najboljim, da. Jel si zadovoljna kako napreduješ? Jesam. I što očekuješ od natjecanja? Pa najbolje. Je li imaš tremu pred suparnicom? Onako. A bez treme je priznao kako nikada nije odigrao partiju ovog sporta i dožupan osječko-baranjski Dragan Vulin. No unatoč tome što nije šahist, zna kolika je važnost ovakvih turnira. Ja im zaista čestitam na organizaciju ovog već tradicionalnog 9. turnira i želim zahvaliti svim onima koji prate, zapravo koji su pokrovitelji, prate ovaj turnir, jer nažalost evo i ovim, nazovimo ih teškim vremenima, svi sportovi trpe, a pogotovo evo šah koji nije možda među onima najistaknutijima, ali zasigurno ima jednu veliku važnost. Važnost šaha već odavno je prepoznao i zagrebački gradonačelnik Milan Bandić, koji je otvorio natjecanje i poželio sreću svim natjecateljicama koje će već sutra saznati ime nove ili stare prvakinje.